Evo, priveli smo kraju jedan jako veliki event, ponovno kod nas u Hrvatskoj, ponovno u Osijeku. Riječ je o gimnastičkom dijelu natjecanja u okviru Europskog olimpijskog festivala mladih, kojem je glavni organizator bila Sjeverna Makedonija, a evo dio gimnastičkih natjecanja pripalo je ponovno Hrvatskoj, Hrvatskom gimnastičkom savezu i Osijeku. Pokazali smo se kao izvrstan organizator, svi su uspjeli dobiti sve segmente ono od čega se jedna ovakva priredba sastoji. Smještaj je bio na jako visokoj razini, prijevozi, transporti, šatl basovi, naravno najvažnije naša natjecateljska dvorana s dvoranom za zagrijavanje i dvoranom za treninge. Ponovno smo se pokazali kao jedan od najuspješnijih organizatora u gimnastičkom svijetu velikih gimnastičkih evenata i mislim da svi dobijamo jako puno pohvala, mislim da će svi otići kući puni pozitivnih impresija iz našeg grada, iz Hrvatske i mi kao organizatori isto tako podvlačimo crtu i mislim da možemo biti zadovoljni sa jako dobro i kvalitetno odrađenim poslom. Pred nama se nastavlja niz velikih evenata. Sljedeće godine po prvi puta organizatori smo Europskog gimnastičkog prvenstva u Zagrebu, u Areni Zagreb. Biće to i veliki izazov za nas, a ujedno ovo što smo upravo prošli je svojevrsna proba prije tog velikog eventa, jer riječ je o juniorima Europe koji su bili u Osijeku, ukupno preko 500 delegata, trenera, gimnastičara i popratnog osoblja bili su u Osijeku, gdje smo u konstrukciji eventa trebali zatvoriti organizacijski i produkcijski sličnu priču koja će nas čekati i u Zagrebu 2026. godine. No, međutim, tamo će biti znatno zahtjevnije, ali imamo i juniore i seniore, natjecanje će trajati 14 dana, ali evo, kao nekakav test, ovo je bilo jako dobro za sve nas. Sljedeće godine isto tako najavljujemo nastavak organizacije etape Svjetskog kupa, koji je sljedeće godine počinje biti kvalifikacijski za svjetsko prvenstvo 2026. godine, gdje će se bodovi iz Osijeka zbrajati zajedno sa ostalim etapama svjetskog kupa i formirat će se ljestvica kvalifikacija za svjetsko prvenstvo na jesen. Tako da, evo, 2026. godina je koja će biti također ispunjena velikim sportskim eventima kod nas u Hrvatskoj, kod nas u Osijeku i u Zagrebu, gdje se nadam da ćemo na krilima ovih uspješnih organizacija do sada isto tako uspješno organizirati i velike izazove koji su pred nama.